Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Na dnevnoj bazi. Danas razgovaramo o jednom prometu koji je itekako važan za dubrovačko gospodarstvo i dubrovački turizam, naravno zračni promet. Zato je s nama u studiju direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik, Ivan Maslač. Dobrodošli. Hvala na pozivu i pozdrav vašim gledateljima. Evo, nekako kad se priča ovih dana, bilo to s političarima, sa sportašima ili s bilo kojim drugim predstavnicima, odmah se na početku rezimira prošla godina, tako ćemo i s vama danas u emisiji. Evo, ne moramo sad konkretno krenuti s nekim brojkama, ali evo, vi kao komercijalni direktor Zračne luke, što kažete na proteklu godinu i je li nas razočarala ili ne, je li vas razočarala? Kako bismo to nekako sad mogli opisati? Pa mi smo radili neke planove na početku godine i moram prvo reći, pretpostavljam da je za sve sudionike u uslužnim djelatnostima ona bila izazovna. Prvenstveno ako se vratimo prije točno godinu dana, jer prije godinu dana je trajala priprema za sezonu koja je protekla, informacija je bilo na kapaljku. Dakle, radili su se različiti modeli, nekoliko opcija, kada će krenuti sezona, koliki će to biti broj ljudi, kakve će biti mjere između granica, jer prvenstveno uzmite u obzir da je Dubrovnik prvenstveno ima preko 90% međunarodnog prometa. Dakle, mi vrlo mali udio imamo domaćeg prometa da bi u turizmu on bio nešto značajan. Tako da je bila izrazito izazovna. Početak godine, nažalost, ocrtavala je situacija sa pandemijom i tijekom četvrtog mjeseca smo de facto bili u Dubrovniku zatvoreni. Sve je bilo zatvoreno osim taraca na otvorenim prostorima, što nije, vamo reći tako, nešto afirmativno za turizam. Tako da je tek neka sezona krenula tijekom srpnja. Ona je jako dobro krenula, pogotovo u nekakvim financijskim pokazateljima, ali kad sumiramo cijelu godinu, završiti na nešto više od 30% u odnosu na rekordnu 2019. godinu, to nije nešto što bilo koji subjekt trgovački može zadovoljiti. Tako, prvenstveno u financijskom smislu, Zračna luka Dubrovnik će ove godine završiti u gubitku, manjem do duše, puno manjem nego 2020. godine, ali i dalje u gubitku. Dakle, ne možemo biti zadovoljni, ali to nije nešto na što smo mi mogli utjecati. Dan danas traje pandemija. Dakle, i sve što se tiče turizma, što se tiče generalnog gospodarstva, i dalje glavnu riječ vodi pandemija. Idemo se mi sada kratko odmoriti. Brzo se vraćamo u naš studio. Evo nas natrag u emisiji Na dnevnoj bazi. O zračnom prometu razgovaramo sa direktorom komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik, Ivanom Maslačem. Evo, idemo sad nastaviti s onim što smo nekako spomenuli. Dakle, rekli ste, prije svega nepredvidiva godina, teško je išta planirati. Je li to jedan od razloga zašto je nekako u padu i taj zračni promet? Jer evo, kad gledam nekako po sebi, razmišljamo hoću li sad negdje putovati, pa hoće li biti mjera, hoću li se morati testirati na povratku nazad, pa ću možda zapet ako budem pozitivan u toj zemlji. Jesu li to razlozi zašto je manje letova sada? Pa prvenstveno da, možemo to podvući pod riječ nesigurnost. Generalno nesigurnost, od kad je krenula pandemija, pogotovo po pitanju međunarodnih putovanja, vi niste sigurni kako će se druga država ponašati po pitanju reguliranja prelaska granice. I u tom slučaju ljudi nerado, odnosno puno manje su voljni putovati u neku drugu destinaciju jer nisu sigurni kakva ih prava čekaju tamo, kakve ih obveze čekaju i definitivno to negativno utječe općenito na promet ljudi, a pogotovo u zračnom prometu. Mi kao destinacija, kao što sam rekao, smo većinom međunarodna destinacija i u tom smislu loše utječe na broj putnika. Ono drugo što loše utječe na cijelu situaciju je što općenito putovanja se ne planiraju danas do sutra. Ajmo reći u većini. Određeni manji broj ima last minute, ali generalno se mjesec i po, pa i u normalnim vremenima puno prije planiraju putovanjima, dok je pandemija, to jednostavno nije realno. Gdje Dubrovčani sada putuju? Evo, ja po društvenim mrežama što vidim, recimo Istanbul ili Barcelona su nekako najčešće objave gdje su naši sugrađani sada.
Pa generalno Dubrovnik kao destinacija je 42 tisuće ljudi, samo grad Dubrovnik, cijela, ajmo reći, Župa, Konavle i ovaj dio nekakvih 70-80 tisuća ljudi je malo tržište. Vrlo mali broj ljudi putuje, to je s obzirom na direktne linije imate Istanbul, imate Barcelonu, čartera da, dolazi nešto iz Rusije, ali generalno smo limitirani. Preko Zagreba vam je moguće doći bilo gdje na svijetu kao finalnu destinaciju, ali i dalje je pandemija, ljudi jako, jako malo putuju. Mm-hmm. Pogotovo iz Hrvatske jako malo putuju, a generalno i iz drugih zemalja, jer kad gledamo brojeve u Italiji, Francuskoj, Ujedinjenom Kraljevstvu, prije smo mislili da su rekordi, a sad su još veći brojevi. Dakle, rekordi su i dalje. Mi jesmo nekako malo se privikli na tu situaciju, ali situacija po pitanju brojeva zaraženih je rekordna, nažalost. U prošloj godini koliki je otprilike postotak prometa s obzirom na 2019. godinu s kojom se uspoređuje zadnje dvije godine sve? Dakle, mi smo završili na oko 930 tisuća putnika, to vam je nešto više od 30%. S tim da treba uzeti u obzir da u prvih šest mjeseci u odnosu na 2019. godinu smo imali samo, dakle, prvih šest mjeseci 2021. u odnosu na prvih šest mjeseci 2019. 10% putnika. Dakle, tu se vidi broj da smo desetkovani po pitanju tog prvog dijela sezone. I za sedmi i osmi mjesec tu smo već ostvarili u ta dva mjeseca 52% prometa ukupno u odnosu na cijelu 2021. godinu, i dalje su ti brojevi bili manji. Dakle, mi smo imali preko milijun putnika u 2019. kad zbrojimo srpanj i kolovoz, a sad smo imali nešto manje od pola miliona putnika, nekih 480 tisuća. Dakle, manje od 50% u odnosu na 2019. godinu. Dakle, nije baš nešto da mi koji očekivamo financijski benefit tih broja putnika i zračna luka i smještajni kapaciteti i restorani, nije baš da nešto možemo biti zadovoljni cijelom godinom. Spominjala se veza sa Sjedinjenim Američkim Državama u prošloj godini. Itekako je to važno za naš kraj. Hoće li tako ostati i u nadolazećem vremenu i ovoj godini, jer ipak imati direktnu vezu sa SAD-om nije mala stvar? Mi smo imali prošle godine dvije direktne linije, i Delta i United. Ove godine bi trebalo biti United sa New Yorkom. Direktna veza, dakle, dio odmah do Manhattana. Tako da to je prvenstveno PR-ovski jako dobro imati direktnu vezu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo i prijašnjih godina imali, dakle, 2019. godine vezu sa Filadelfijom, a ona vam je donijela 5% ukupnog broja posjetitelja iz Sjedinjenih Američkih Država. Tako da i ove godine je puno veći broj bio posjetitelja iz Sjedinjenih Američkih Država, ali smo imali i te dvije direktne linije. Do godine ćemo imati i ovu jednu direktnu liniju. I Delta i American Airlines, koji su prije letili u prijašnjim razdobljima, zbog određenih svojih internih limitirajućih faktora neće letiti ovu godinu, ali i jedni i drugi, s obzirom na prijašnje iskustvo koja su izrazito pozitivna s njihove strane, se nadaju da kad oni određene te limitirajuće faktore prebrode, će se među prvima vratiti u Dubrovnik. Tko nam je ostao najviše vjeran u ovim sad pandemijskim vremenima, odnosno odakle je najviše dolazaka bilo u protekloj godini? Otprilike sada da ne idemo u konkretne neke tri druge. Tržišta su vam uvijek najbitnija, to su Ujedinjeno Kraljevstvo, Francuska i Njemačka. Veliki broj je i Španjolaca ove godine bio, veliko je povećanje sa francuskog tržišta, a moram priznati da smo napokon i određenih stvari na koje mi nismo mogli utjecati, ali smo iskoristili situaciju sa tržištem Ruske federacije, tako da smo imali direktnu povezanost sa Moskvom. Do godine ćemo imati tri aviokompanije, tri aerodroma moskovska povezana, tako da smo proširili se i na to tržište. Velika su očekivanja i od Ukrajine, i od Poljske, Rumunjska, sa malim brojem putnika, moram reći, ali je ostvarila dobar rezultat u onim objektima gdje su oni dolazili, tako da
definitivno politika Zračne luke Dubrovnik je što više diverzificirati tržišta. Ne ići samo na jedno tržište. Da, bitno nam je Ujedinjeno Kraljevstvo, bitno nam je Njemačka, ali naš je cilj da mi ne ovisimo o jednom tržištu, jer pogotovo u ova volatilna vremena vi vidite da ovisno o mjerama jedna država, ako se samo na nju fokusirate, vam može donijeti velike minuse. Tako da i do sada, a i od sada ćemo mi gledati da što više disperziramo, tako da niko nema nekakav prevelik i krucijalni utjecaj i na Zračnu luku Dubrovnik, a i na destinaciju. Je li ova pandemija utjecala i na to da bude, recimo, nekima pristupačnije letiti sad s obzirom na neke niskobudžetne kompanije i s obzirom na činjenicu da se može pronaći jeftinih letova u ovom vremenu, iako možda su i, nije možda, nego sigurno su neke avionske kompanije i u minusu i u velikom gubitku, može se naći za jeftino letiti sada. To je na jednu ruku i dobra stvar ove pandemije. Kad se gleda, generalno nisu cijene karata bitno uopće pojeftinile, koliko je neko prije očekivao, jer očekivala se, samo reći, jedan kanibalizam na tom tržištu, da će biti ogromna konkurencija. Nije se to toliko pokazalo, a još manje će se pokazati u budućnosti. Troškovi su oni koji su svakoj aviokompaniji bitni. Dakle, određene marketinške kampanje gdje oni promoviraju, imamo tako reći, karte od 5 eura koje apsolutno nisu uopće rentabilne za poslovanje bilo koje aviokompanije. Oni to koristi da ispade da je to jako povoljno. Međutim, kad se uzme cijeli zrakoplov, kad bi se uzeo prosjek jedne karte, nisu nekakva velika povećanja. A sad, ako pričamo o generalnom gospodarstvu cijele Europske unije, velik novac je upumpan, tako da i kupovna moć, ajmo reći, po jedinici, neću govoriti o realnoj vrijednosti novca, ali dosta ljudi i nije trošilo tijekom pandemije, imalo je novca, tako da nije to nekakav problem bio kupiti kartu sa imovinskog stajališta. Što će se dogoditi u budućnosti po pitanju i inflacije i baš pravog učinka ove pandemije po gospodarstva svih emitivnih tržišta, to ćemo tek vidjeti. Bili smo nešto čakulali prije ovog razgovora. Dakle, postoji tri pojma. Očekivanja, najave i ne mogu se sjetiti još trećeg što smo spominjali, ali prognoze. Prognoze, da. Bravo, prognoze. To je ono što moramo nekako sad razgraničiti. Ajmo krenuti konkretno. Kakve su najave? Dakle, najave su fantastične. Mi ćemo konkretne, s obzirom na regulativu u avioprijevozu, mi ćemo konkretne definitivne najave znati krajem siječnja. Tada su oni obvezni dostaviti slotove i držati se, da bi zadržali takozvane historike povijesna prava. Do kraja siječnja oni moraju najaviti broj letova. Na današnji dan vam je to 2.400.000 sjedala u dolasku. To bi značilo, ako smo 2019. imali 2.900.000 putnika u dolasku i odlasku, da ćemo ove godine, kad bi se to ostvarilo u 100%-tnom obliku, bi imali 4.800.000 putnika. Naravno da nije realno. Oni će to smanjivati, a i nakon 31.1. kad oni pošalju definitivno svoju listu, oni imaju pravo ostvariti samo 64% svih tih najavljenih letova da bi zadržali sva prava. To je prije u nekim normalnim vremenima bilo 80%. Tako da i tu Evropska komisija je svjesna te volatilnosti i omogućuje aviokompanijama da neke letove koji će biti, ajmo reći, prazni, da ih ne odlete. U tom smislu najave su fantastične, očekivanja su u nas, ajmo reći, oprezna. Mi jesmo optimisti, ali smo oprezni prvenstveno jer ne znamo što će se događati po pitanju pandemije. Ako brojevi rastu i do sada smo vidjeli promjene ponašanja inozemnih vlada po pitanju ograničenja na granici, dakle, mi danas ne možemo sa sigurnošću reći koji će to biti uvjeti i hoće li oni biti demotivirajući za međunarodna putovanja. A prognoze, pogotovo kad sam rekao i jedno i drugo, je nemoguće nekakve reći i biti siguran da će oni u velikom postotku se ostvariti. Dakle, mi smo optimistični, najave su odlične, ponašamo se i pripremamo se, samo govoriti u ime Zračne luke, kao da će biti fantastična godina. Dakle, to je i po pitanju zapošljavanja i po pitanju pripreme cijele sezone, jer mi moramo biti spremni da će se gotovo sve to ostvariti. Ali morate biti spremni
da su očekivanja jedno, a realnost drugo, jer tu i dalje, kao što rekoh, medicina vodi glavnu riječ. Evo, što vi mislite, s obzirom da imate već dosta iskustva u zračnoj luci i u tom cijelom području, hoćemo li ovoj sada godini dočekat milijun tog putnika? Apsolutno. Sve ispod 1,5 milijuna putnika mi ne bi bili zadovoljni. Mi općenito kod zračne luke ne bi bilo zadovoljni. Dakle, očekivamo u odnosu na ovu godinu preko 50% povećanje. I dalje je to otprilike 55% od 2019. kad bi bilo 1,5 milijuna putnika. Dakle, mi se pripremamo, sam mogu reći, po pitanju menadžmenta zračne luke, kako posložiti funkcioniranje zračne luke i u nekom, ajmo reći, pesimističnijem, a i dalje optimističnom scenariju, a da poslovanje zračne luke ne bude ugroženo u jednom momentu. A naravno da sve preko toga, i mi se toplo nadamo da će to biti tako, sve preko toga bi bilo, ajmo reći, pozitivno. I to dobro preko toga. Ali sad reći koliki je to postotak, prerano je još da bi o tome pričali. Prvenstveno što ne znamo kad će krenuti sezona u punom smislu. Ljetni red letenja kreće krajem 3. mjeseca. E, hoće li tada krenuti u punom smislu ili će to biti 15.4. ili 1.5. ili 15.5. Sve su to brojevi koji izrazito bitno utječu na ove godišnje brojeve. Jer i prošlo i pretprošlo ljeto pandemijsko, jednostavno nismo znali hoće li biti turista i nekako se sve odjednom. Preko noći su turisti došli ovdje u Dubrovnik i krenuli su letovi i sve ostalo. No, spomenuli ste ovo funkcioniranje i organizaciju oko poslovanja zračne luke. Vjerujem da su tu u pitanju nova zapošljavanja i sve. Koliko vam je to sada zapravo komplicirano s obzirom da, evo, rekli smo, ne može se planirati, ne znamo hoće li biti letova, pa samim time ni vi ne znate koliko ima radnika. Koliko vam to otežava posao, još uz činjenicu da se sada događa da je neko u izolaciji, netko nije u izolaciji. Dakle, vjerujem da se sada puno bavite tim ljudskim izvorima, odnosno ljudskom radnom snagom. Da. Što se tiče zapošljavanja, to je nešto što će svaki poslovni subjekt na području, pogotovo Dubrovačko-neretvanske županije, trebati preuzeti na sebe. Imate najave odlične, a i dalje ta pandemija vam diktira hoće li biti sezone ili neće. Ako se ne pripremite, a dogodi vam se, onda ste u problemu. Ako se pripremite, a ne dogodi se sezona, opet ste u problemu jer ste velik novac uložili. To je nešto što svak će trebati procijeniti. Po pitanju radne snage, neovisno sad i o pandemiji, nego govorimo i o budućim razdobljima, svi će se i već se suočavaju, a još više će se suočiti sa nedostatkom radne snage u ovim uslužnim djelatnostima, kako zračna luka, tako i svi drugi subjekti. Kakva je situacija, vjerujem da ne znate sad sve naravno, ali kakva je situacija na ovim ostalim zračnim lukama, što u regiji, što u Europi? Jesu li svi nekako, da kažem, žrtva ovog vremena u kojem živimo? Vjerujem da je svugdje smanjen promet, negdje manje, negdje više. Avioindustrija je daleko jedna od najpogođenijih u pandemiji, pogotovo međunarodna putovanja. Dio velikih država koje imaju dosta razvijeno unutarnje tržište, dakle unutarnje letove, puno manje je pogođeno. Dakle, tu pričamo o velikim državama, i Kina, i Rusija, Sjedinjene Američke Države, puno se putuje unutar države. Međutim, sve preko granice je dosta to limitirano. Po pitanju regije, dakle, mi općenito, ajmo reći, smo jedna leisure destinacija dosta sezonski okrenuta. Mi smo tu kao Dubrovnik dosta pogođeni jer nismo imali ovu predsezonu koju smo mi dosta dobro odrađivali. Kao što sam rekao, 2019. u prvih 6 mjeseci preko 1 milijun putnika, a 2021. ste imali 97.000. Dakle, tu smo dosta, ajmo reći, oštećeni, ali šta je tu je. Dio, ajmo se konkretno dotaknuti, zračna luka Zagreb i nije point to point dosta često destinacija, dosta se preko Zagreba leti u druge destinacije i dolazi preko Zagreba u destinacije na cijelom ovom području njihovog catchment area takozvane. Split također ima dosta putnika u ovom vremenu koji nisu turisti, ali putuju u inozemstvo ili su na privremenom radu. Općenito je većinom to privremeni rad i dosta je
veća zona obuhvata. Mi smo doslovno turistička destinacija, većinom jako mali broj ljudi u Dubrovnik dolazi radi posla ili odlazi radi posla, to su većinom pomorci. Tako da kad se tu uspoređuje, dokle god turizam ne proradi, i mi ćemo kao zračna luka osjećati velike posljedice. Idemo se ponovno odmoriti, pa smo ubrzo natrag u našem studiju. Evo nas natrag u našem studiju. Gost je Ivan Maslač iz Zračne luke Dubrovnik. Razgovaramo o svim ovim stvarima oko zračnog prometa u pandemijskom vremenu, ali i najavama za 2022. godinu. Vjerujem da mnogi od kad je pandemija nisu letjeli baš puno. Pa evo, što se to promijenilo što se tiče ovih protokola u avionu? Kako to sada izgleda? Morali se imati maska cijelo vrijeme u avionu? Jer evo kažem, prvi ja, nažalost, od kad je pandemija nisam letio. Vjerojatno mnogi lete samo zbog nekog posla i slično. Kako to sada sve izgleda? Unutar samih aviona i zračne luke vam je svuđe obvezna maska. Doduše, na nekim zračnim lukama i u nekim državama su to točno definirali koji tip maske mora biti. Tamo reći Austrija, oni traže i Austrian Airlines i zračna luka Beč, oni traže eksplicite FFP2 maske. Što se tiče svih protokola, dosta je to kompliciranije zračnim lukama radi opsluživanja putnika, pogotovo u smislu što ste vi prije mogli bez problema imati web check-in i de facto do gate-a niste uopće morali imati nekakvu komunikaciju po pitanju pokazivanja boardinga. Sada već se, ovisno koja su pravila u određenim državama, već na check-inu vi morate provjeriti da li određena osoba zadovoljava uvjete da pođe u drugu destinaciju. Tako da dosta to povećava vrijeme opsluživanja svakog djelatnika i to je nama, ajmo reći, veliki problem jer iziskiva veći broj radnika za manji broj putnika u odnosu na 2019. godinu, a pogotovo što se ta pravila mijenjaju doslovno unutar 24 sata. Tako da dosta ljudi je, pogotovo iz Dubrovnika, iz osobnog primjera mogu potvrditi, me zvalo, imali su problem sa Grčkom zato što je trebalo popuniti određene formulare unutar 24 sata, pa onda neki dobijete kod. Ako nemate taj kod, ne možete uopće ući u avion, zato što postoji određena regulativa gdje smo mi kao aerodrom dužni provjeravati te protokole, a ako nekoga propustimo ko ne zadovoljava uvjet, onda na naš trošak se on mora vratiti. To su poprilično veliki penali. Tako da je generalno to nama izrazito otežalo poslovanje, kako nama, tako i svim zračnim lukama. Evo, sad ćemo pomalo zaključiti emisiju. Evo, možemo spomenuti još jednom našim gledateljima, mnogi su sada na godišnjem, još jednom ono s početka emisije, gdje se sve može letjeti, gdje sada ima direktnih letova? Pa trenutačno sada vam je vrlo demotivirajuće letiti. Imate Istanbul, imate Barcelonu, imate Rim u određenim vremenima. Tijekom siječnja i veljače generalno i u najboljim godinama se najmanje letilo. Tako i najmanje smo bili povezani, ali definitivno i sa Croatia Airlines i Starlines grupom možete bilo gdje na svijetu doći. Nažalost, situacija je taka u mnogim državama da nije baš da širom dočekuju putnike i dosta je to komplicirano. Tako da, evo, da završimo jednom pozitivnom svjetlu. Ja se zaista nadam da će, ajmo reći, kroz narednih mjesec, dva, tri dana i dolaskom boljeg vremena i medicina da će dati bolje odgovore po pitanju ponašanja virusa i da će donijeti određene informacije koje će djelovati pozitivno na putnike da putuju i samim time da se osjećaju sigurno tijekom svog putovanja, a samim time će svima nama biti lakše zato što ćemo raditi za ono što smo i tu da radimo. Dakle, i zračna luka da obslužuje i zrakoplove i putnike i ugostitelji da rade svoj posao, smještajni kapaciteti da ugoste svoje goste. Tako da, evo, ja se zaista nadam da idemo prema jednim pozitivnim boljim vremenima.
uvijek nekad, negdje oko Uskrsa krene taj optimizam, uvijek oko Uskrsa, pa će, nadamo se, biti tako i ove godine. Ako Bog da. Hvala vam na ovom razgovoru i evo, nadam se da će neka od idućih izjava za našu televiziju biti kada budete uspostavljali konkretno znane informacije o letovima i kada dočekamo, nadamo se, milijun tog putnika. Nadam se, dobro se nadam. Vi ostanite i dalje uz naš program, pratite nas na društvenim mrežama. Dnevnu bazu gledajte ponovno u ponedjeljak u programu Libertas televizije.